klimata osim gospodarskog, imaju i socijalni, imaju i ekološki segment gospodarenja šumama, tako da u tom socijalnom segmentu upravo podržavanjem aktivnosti lokalne zajednice koje imamo gospodarske aktivnosti u svakom slučaju smo prepoznatljivi ne samo ovdje, nego i na drugim dijelovima Hrvatske, ali u svakom slučaju tamo gdje naša prisutnost jače smo i prisutni u smislu pomoći od dječjih vrtića, od osnovnih škola, od ovakvih kulturnih manifestacija, što ćemo i u budućem sigurno i podržavati. Evo, sad ću iskoristiti možda priliku, nije moment, ali ne mogu izdržati da ne reći da je jedna od prvih gospodarskih zona, kada još zone nisu ni bile prepoznatljive u ovom današnjem obliku, da je bila upravo zahvaljujući našim prethodnicima šumarima, kako je Luki Šabariću, direktoru nekadašnje govore iskorištavanja šuma, gdje su današnji silosi, gdje je današnji Bauer, gdje je današnja Bistra, gdje je današnja Podravina bila, gdje je stanica tehničkog pregleda, neka rabeza koji su sve tamo objekti danas. Znači, to je bila jedna prva inicijativa gdje su šumari okrutili zemljište i kroz pomoć i suradnju drugima učestvovali u stvaranju jedne gospodarske zone koja je dalje bila jezgro i razvojno